Htio sam samo pokazati, ovo vam je print screen sa službene stranice Hrvatskog sabora s jučerašnjim datumom, da mi nismo uopće dobili izvještaj Vlade koji smo mi trebali raspravljati. Čisto o tome, dakle, kada mi pokušavamo iskazati naše nezadovoljstvo običnim radom, dakle, ovo je običan izvještaj, mi nismo uopće dobili na uviđaj, mi smo trebali o njemu raspravljati. Najvažnija stvar, osim ovoga što je navedeno ovdje, što je već samo po sebi ozbiljno, je da je sa proračunom i u ekonomiji sada ispuštena demografija. I kad se pogleda upravo iz 2016. godine do danas, nikad nisu bila manja izdavanja za demografiju i ispuštena je prilika da revitaliziramo društvo, dakle, sa demografskim mjerama, sa određenim poreznim politikama dugoročno, što su određene zemlje u Europi napravile. Dakle, mi najvažniju temu, najbolniju temu u hrvatskom gospodarstvu i društvu općenito, dakle, mi smo izostavili iz ovog proračuna. Točka broj 2. Kada pogledate rast BDP-a, dakle, najveći rast možda se može vidjeti u građevinskom sektoru, jer gdje god da dođete u Hrvatskoj se gradi, pogotovo ove aglomeracije i ovi projekti. Jedan od posljedica projekata tih aglomeracija vam je sada ovaj problem koji je nacionalna sigurnost u Karlovcu, gdje ljudi piju kontaminiranu vodu koja je puna otrova, puna fekalija, i da to prekriju su išli ubacivati u određenim punktovima u Karlovcu u vodoopskrbni sustav 2,5 puta više klora nego što je dozvoljeno po mikrobiološkim standardima. To znači da je, dakle, dovedeno zdravlje u pitanje Karlovčana, a sve je nastalo sa novcem iz Europske unije kako bi se pokazala izgradnja aglomeracije i tako dalje. Dakle, ima dobrih stvari u smislu otvaranja tvornice Džabil u Osijeku. LNG terminal je dobar kada bi se još dodatno iskoristio za izgradnju termoelektrane na plin u Rijeci, pa da mi proizvodimo vlastitu električnu energiju, a ne da imamo Hrvatsku elektroprivredu kojim se na kvartalnoj razini upumpavaju milijarde eura ili milijuni i milijarde eura, a da mi nemamo vlastita zdanja, odnosno postrojenja gdje ćemo proizvoditi električnu energiju i vlastitu energetiku koju na kraju i uvozimo. Opet mi to sve plaćamo, a ti ugovori nisu zaštićeni nikakvim klauzulama, i onda kada i divljaju cijene na burzama, to sve plaćaju naši građani. Prema tome, strukturno kad pogledate, nije se apsolutno ništa promijenilo. Dakle, mi nemamo pitanje sad šta će se dogoditi sa IT industrijom, sa cijelom ovom umjetnom inteligencijom koja utječe na gospodarstvo. Vidimo sada da su već određene procesi, recesije u tom sektoru, odnosno ljudi gube posao. I dakle, mislim da je prošlo vrijeme ušminkavanja rezultata i da se mi ne možemo uopće načuditi kako to da smo se doveli u situaciju, recimo, jednog grada na 4 rijeke, kada se danas vozite Karlovcom, ljudi na biciklu, dakle, voze kupovnu vodu, i to grad na 4 rijeke. E, sad takav jedan proces, dakle, ili recimo imate kineske vjetroelektrane da 2,5 godine rade bez uporabne dozvole i izvoze milijarde, dakle, iz Hrvatske. Ili recimo banke, da Hrvatska centralna banka plaća visoke kamate na deponirana sredstva, dakle, u centralnoj banci, komercijalnim bankama koje nisu u našem vlasništvu, i sve to iz naših depozita zapravo mi financiramo. Prema tome, to su tako velike ekonomske nelogičnosti na ovo što je rekao kolega Petro, da su se u 6 godina uduplali troškovi države, ali to se nažalost ne vidi u standardu naših ljudi.